Kampanju Hrvatska volontira organizira Hrvatska mreža volonterskih centara. Cilj nam je mobilizirati što veći broj volontera i organizatora volontiranja i ukazati na dobrobit koju volontiranje ima na svakog pojedinca, na zajednicu i samim time i na cjelokupno društvo. Pa nalazimo se u staračkom domu na Peščenici. Ovdje se dakle provodi volonterska akcija koju organizira udruga Film and Space. I naš zadatak je volontera svih da oslikamo zidove u hodniku u staračkom domu i evo radimo 4 slike. Imamo par lokacija koje otkrivamo kroz zagonetke. Zamisao je da sudjeluje par ekipa kroz zagonetku koju riješe, dođu na određenu lokaciju gdje ih čeka volonter sa sljedećom, pruži im neke informacije o udruzi za podršku žrtvama i svjedocima i na kraju svi zajedno rješavaju neki kviz. Zapravo akcija se boduje i prva 3 mjesta osvajaju nagrade. U prvoj godini rada MPC je primio 2421 poziv, od čega se 50% odnosilo na upite vezane za kaznena djela. Najčešća kaznena djela su ona protiv imovine, poput krađe ili razbojništva. Od prekršajnih djela najbrojniji su pozivatelji i žrtve obiteljskog nasilja. Danas u sklopu otvorenih vrata 10. gimnazije odlučili smo novim učenicima koji će jednog dana doći u našu školu prikazati na kojim sve područjima volontiranja naša škola djeluje. Imali smo štand za udrugu Krijesnice, imali smo također mnogo štandova različite tematike. Sve te novce koje mi prikupljamo to će ići u donacije za udruge kojima je to potrebno. Ovogodišnju kampanju organiziramo zajedno sa Mrežom mladih Hrvatske. U sklopu projekta Prema punim potencijalima volontiranje osnažuje ljude i zajednice. I glavni cilj je doprinijeti socijalnoj koheziji, osnažiti mlade ljude, potaknuti ih na volontiranje i podržati razvoj organizacija koje se bave mladima. U Klubu kulture udruge Kvark i volonterski centar Link, projekt udruge Glas mladih Križevci, u sklopu akcije Hrvatska volontira organiziraju multikulti dane, odnosno obilježavamo Međunarodni dan multikulturalnosti. U sam projekt uključeno je 7 volontera, određeni broj je uključen u sklopu inkluzivnog volontiranja. Jedan od naših partnera je upravo Dom za starije i nemoćne osobe u Petrinji, koji su prepoznali važnost volonterstva i kako volonteri njima mogu pomoći njihovom svakodnevnom poslu. Stoga smo odlučili zajednički napraviti taj program tako da bi ljudima koji često po par godina ne izađu van iz ustanove možemo omogućiti da barem te godine dok provode u domu mogu provesti lijepo. Iza mene možete vidjeti akciju koja se odvija u Domu za odgoj djece i mladeži Zagreb u sklopu Hrvatska volontira. To je naš dom organizirao u suradnji sa Volonterskim centrom Zagreb i došli su nama njihovi volonteri, nešto malo naših volontera i naši korisnici i svi skupa tu gradimo zapravo ekološki vrt. I to je zapravo njima super pozitivno iskustvo zato što je cijeli dan dobra atmosfera, svi su nekako veseli, a radi se nešto korisno i konstruktivno i oni to prepoznaju i cijene. Ljepota volontiranja je upravo u tom što istovremeno činimo korisne stvari, činimo dobro drugima i činimo puno toga dobroga samima sebi. U tom dijelu razvijamo svoje snage, sposobnosti,
postajemo otvoreni, povezujemo se s drugim ljudima i stječemo vrlo različite kompetencije koje nam mogu pomoći čak i pri zapošljavanju. Nakon fakulteta sam došla u udrugu, naravno nezaposlena, koja je većina drugi mladi ljudi. I ovdje sam u roku od 1,5 godine izrasla kao osoba i promijenila totalnu profesiju. Sad se bavim s mladima i koordiniram volontere, tako da doslovno živim volonterstvo. I mislim da radim najljepši posao na svijetu. Mislim da se volontiranjem može učiniti nešto pozitivno u društvu jer treba krenuti od jednog konkretnog čovjeka pa se to nekako kroz masu kasnije dođe do nekakvih pozitivnih učinaka tog volontiranja. Jer nama dosta znači kroz direktan rad s ljudima kad nam recimo zahvali netko, onda znamo da smo utjecali možda na nečiji život ili u tom trenutku nešto što je njima trebalo, pa se kasnije to proširi i na druge ljude. Mi smo tako mala konzervativna sredina sa bezbroj fobija i predrasuda. Pokušavam svojim nekakvim primjerom razbiti te predrasude. Nadam se da će se možda dio nekakvih ljudi, dio mojih prijatelja, vaših prijatelja sutra uključiti na ovakav način. Ne mora kroz ovakve aktivnosti, ne mora na ovakav način organizirano, ali je dovoljno da sutra kad sretnem nekog na ulici kome treba pomoć da se ja ne okrenem i da ne odim, nego da pitam čovjeka da li mu treba nekakva pomoć. Tako ja pristupam tome. Pa volontiranje prvenstveno me asocira na ljubav, na davanje sebe drugome. To je nekako kako ja gledam. Davanje malo svog slobodnog vremena nekome. Dobro se osjećam kada volontiram, poznajem zanimljive ljude, uvijek tu neka dobra atmosfera i dobra poznanstva iz toga se razviju, tako da stvarno apsolutno toliko pluseva ima. Volonteri jesu pomagači, ali istovremeno volonteri su ti koji su pokretači i nositelji pozitivnih promjena u zajednici i graditelji zajednica u kojima je manje ranjivih, manje marginaliziranih. Tako da na neki način možemo reći da volontiranjem i preveniramo mnoge probleme u društvu. Vjerujemo da ovom kampanjom smo unijeli puno pozitive u mnoge gradove, općine i zajednice. Isto tako da smo potaknuli mnoge ljude na promjene, barem malo, u stavu. Također doprinijeli povezivanju ljudi i svojim primjerima pokazali da je zajedno lakše, da smo zajedno jači i da smo zajedno veći.